Grupnu fazu smo apsolvirali, a u osminu finala Lige prvaka će ući nešto drugačiji Džambuk. Velik pozdrav svima i dobrodošli u 30. nastavak našeg ultimativnog Football Manager izazova da jubilarni 30. nastavak je u pitanju a pred nama su prve utakmice uh, knockout runde, htio sam reći prve utakmice osmine finala ali zapravo prve jedine utakmice osmine finala tako da prve utakmice knockout runde uh, Azijske lige prvaka. Protivnik u toj rundi nam je japanski Kawasaki Frontale, ali prije nego što se pozabavimo tim utakmicama, naravno i za nas je zapravo još uvijek traje, ali glavnina posla je odrađena, zapravo možda čak i cijeli posao je odrađen. Prijelazni rok je naravno u pitanju, nisam siguran da će biti nakon ovoga nekakvih poslova, možda nekih manje bitnih poslova da, ali što se tiče prve ekipe, ekipa je promijenjena donekle, ja bih rekao sigurno osnažena, no to ćemo e, vidjeti u ovom pregledu transfera. Svakako ja želim čuti vaše mišljenje prije nego što sada e, vidite transfere. Želio bih vas zamoliti da svakako kod tih transfera kad budemo ih gledali e, da obratite pozornost i da mi kasnije napišete mislite li da smo jači ili slabiji nakon ovog prelaznog roka. Ja svakako mislim da jesmo jači, a kada ste već dolje ispod videa možete i kliknuti like na video, također se pretplatite na kanal, uključite zvonce za obavijesti ako želite, ali like i pretplata na kanal bi svakako dobro došli uz komentar, e, ne spamam, jedan video najviše dnevno se objavljuje tako da neće biti previše notifikacija, čak i ako uključite te notifikacije, e, tako da Uh, mislim da je dosta za ove uvodne želje i pozdrave, idemo na te transfere. Prvo ćemo riješiti odlazne transfere, a za ovaj odlazni transfer već znate, to je Kim Dong Joon, naš dosadašnji prvi vratar kojemu je istekao ugovor, nije ga želio produžiti. Vitesse je njegov novi klub, ali to je nešto što ovaj ste već znali, jer sam o tome već pričao da Dong Jun ide u Vitesse. No nije jedini vratar koji je otišao, Joe Heon Wu je otišao u Pohang Steelers, -e. na kraju će se ispostaviti kao zapravo jako loša kupovina prošle sezone za 700.000 eura odigrao je jednu utakmicu u kupu i onda je prodan u pohang za 200.000 eura već stara priča koju sam, vam, koju sam vam već više puta pričao južna koreja ima problem sa golmanima na to dodajte pravilo da mi ne smijemo kupovati niti jedan, niti jedan korejski klub ne smije kupovati strance za golmane korejski klubovi moraju imati korejskog golmana na golu ne samo na golu nego i na klupi i na poziciji trećeg, četvrtog, petog ratara kako god korejski golman mora biti uh, i uh, kupovina strani golmana je zabranjena tako da je tu mali, mali problem. Nakon njene sezone htio je otići jer nije igrao, tako da sam ga prodao u pohang. A otišao je i još jedan golman, Kim Jae Hyuk, koji je prošle sezone bio na posebu u Seulu. Branio je 12 utakmica, sada sam ga prodao u Busan ili Busan kako god. Naš je to izdanak naše škole nogometa, no ne mislim da je on kvalitetan dovoljno da ikada postane član prvog tima, tako da sam ga odlučio prodati. A u Pohang je otišao i Kim Byung-hun, koji je stoper zadnji vezni, centralni vezni kako god. Čini mi se da je dobar potencijal, no on kod mene ne bi dobio šanse jer jednostavno imamo dosta kvalitetnih igrača na tim pozicijama. Ne bi on došao uh, po svoju priliku, Prodao sam ga za samo 40.000 eura, ne zato što ovaj više nisam mogao dobiti. Mogao sam, no dogovorio sam otkupnu klauzulu. 200.000 eura mogu ovaj aktivirati kada god tako da ovaj on ako se bude razvijao u pohangu mogu ga vratiti po jednoj vrlo povoljnoj cijeni otišao je i Im Jong Min u Daegu to je igrač koji je meni bio zamjena na poziciji lijevog beka, on je otišao kao dio zamjene za jednog igrača kojeg smo doveli o, tomu, o, o tome kasnije. A što se tiče onih igrača koje sam rekao da ću, se, da ću ih se morati riješiti, Ante Rebić je na kraju otišao. Nije to bila velika ošteta, 300.000 eura u Saudijsku Arabiju, u Damak je otišao, um, tako da on jednostavno kod mene ne bi imao mjesta dovodio sam neke druge strance, sma, samo i šest smijem registrirati i jednostavno on uopće ne bi bio registriran čak i da je ostao i Damak je njegov novi klub. A Damak je novi klub e, iz Škodrana Mustafija, da i on je otišao iz Jambuka. igrač kojeg smo doveli pa je možda čak je to bilo jedna od naših prvih kupovina kada sam došao u Džambuk. 200.000 eura, opet nije to velika ošteta, ali još jedan igrač nakon svih igrača koje sam doveo. Koji ne bi imao mjesta kod mene i e, morao je otići, e, brzina mu je padala e, fizički pada dosta sa 34 godine i rastanak je jednostavno e, nešto što je moralo doći. E sad što se dolaza tiče, doveo sam ukupno 8 igrača. I e, od tih 8 šestih je potpisalo 1.1.27. Znači bili su dogovoreni prije nego što je prelazni rok počeo. Prvi od tih igrača je Jeong Ho Min, igrač kojim sam pričao prošlog ljeta, kojeg sam želio dovesti za zadnjeg veznog nakon što je otišao Jung Jun Tae u Leverkusen. Zadnji vezni dobar korejski igrač iz Suvona je došao, cijena je bila jedno, 1 milijuna eura do 1,2 milijuna eura, tako da jedan korejac je došao. Došao je i još jedan korejac, Choi Chul Su, lijevo krilo iz pohanga 1,6 do 1,8 milijuna eura trebalo mi je lijevo krilo obzirom da je Rebić otišao domaći igrač, mladi igrač 20 godina doduše lijeva noga mu je jača noga no ne može igrati na desnoj strani prirodna pozicija mu je na lijevoj strani ali eto bit će zamjena za, za Takumu Asana pa ćemo vidjeti kako će se tamo snaći Yui Hayashi je mladi australac naravno japanac ali ima australsko državljanstvo dolazi iz uh, jedne australske akademije, 18 godina neće igrati u, prvom, u prvoj postavi ove sezone, možda ga čak negdje dam na posudbu, ali manje bitno, jedan igrač onako za budućnost, tako nam uopće takvi igrači trebaju obzirom koliko ćemo se uopće zadržati u džambuku. Tu je i Steve Mvoue, uh, kamerunac o kojem sam pričao u prošlom videu, Uh, zadnji vezni koji eto, dolazi da bi zaoštrio tu, tu, konkurenciju na poziciji zadnjih veznih. Iako kada vidite kasne transfere, kada vidite zadnji transfer, onda se jednostavno pokazuje da nam on nije niti trebao. Ali tako je, uh, svakako će zaoštriti, barem biti, zaoštriti konkurenciju, barem biti nekakva rotacijska opcija. Zamjena za Mustafija je Mešal Al-Gamdi, e, iranac koji dolazi iz nekog iranskog kluba, sada nije točno niti bitno kojeg, e, 20 godina već sada možda u silu sigurno najbolji igrač kluba, to jest najbolji stoper kluba, iako mislim da Silva i dalje je ispred njega kvalitetom, ali Al-Gamdi će biti, je drugi najbolji stoper, i imat će svoje minute. Još jedan stoper je Moht Faris Azar, e, to je malezijski stoper koji dolazi iz Daegu-a, ona igrač koji je otišao u Daegu, e, im Jong-min je otišao kao dio zamjene e, za a, Azara, 1.1 e, do 1.4 milijuna eura je odšteta za njega, plus ona igrač e, bit će treći stoper, e, ne znam jesam ne napomenuo, ali ima i južnokorejsko državljanstvo, tako da ne spada u kvotu stranaca, iako je primarno e, malezijac. Kao novi golman nakon što je onaj otišao u Pohang došao je Kim Deong, to, je, to je Kim Dong Heon iz Pohanga. Prodali smo golmana u Pohang, ovog, ovog smo doveli iz Pohanga, 400.000 eura je ošteta, bit će naš drugi vratar ove sezone. I onda najveće pojačanje ovog prelaznog roka, igrač kojem sam, koj, Kojem se nisam nadao, ali je završio na transfer listu u Leverkusenu i Jung Jun Tae se vratio nakon pola sezone u Njemačkoj se vratio u Jambuk tada je želio otići, ja sam ga prodao za 3,5 milijuna eura sada dolazi za 2,9 milijuna eura jedini problem je što je došao nekoliko dana prije utakmice protiv kawasaki nakon što su prošle registracije tako da nam neće biti na raspolaganju u dvomeću protiv Japanaca ali to su, tri, to su ti transferi 8 dolazaka 8 odlazaka na kraju skoro 8 milijuna eura potrošenih što je najviše što se meni čini što smo potrošili, zapravo ne 9 milijuna eura smo potrošili u svom prvom prijelaznom roku, iako tu se sad ubrajaju i odštete ovaj, tijekom ljeta, e sad vidjet ćemo hoćemo li ovo ljeto, sljedeće ljeto nešto kupovati, možda pređe preko tih 9 milijuna eura ukupno tijekom cijele godine, ali to je naš prijelazni rok i mislim da je nakon ovog prijelaznog roka ekipa dosta jača, ali vi pišete u komentarima kad vidite ko je sve došao, tko je sve otišao, mislite li da je ekipa jača ili slabija. A obzirom da mi imamo dvije utakmice, moram se požuriti jer je otpao velik dio vremena na ovo predstavljanje ovih sada igrača. A ovo je prva ekipa koju sam imao prošle godine, naravno dva igrača iz te ekipe nedostaju. To je Goman gdje će biti Park Jimin i na poziciji stopera će biti zapravo Azar jer Al Gamdi je ozljeđen. Tako da Mohd Faris Azar će biti na poziciji stopera. Desni bek Moon Hwan ili ovaj drugi Hwan, to je sad pitanje, Jung Hwan, mislim da ovaj svakako napreduje, Moon Hwan, da vidimo gdje je Moon Hwan, da, Jung Hwan je prestigao po kvaliteti Moon Hwana koji je bio naš dosadašnji prvi desni bek i mislim da možemo reći da je Jung Hwan sada prvi izbor na poziciji desnog beka. Lijevo je još uvijek prvi izbor Park Q Hyun, tu su znači Silva i bit će Algamdi kada bude spreman. Zadnji vezni će biti Juninho i dalje ostaje i Paik Seung Ho i dalje ostaje. Desno krilo Dong Jun ostaje, desetka Alasvad isto ostaje. A Sano će ostati na lijevoj strani i naprijed naravno Cho Gue Sung, to će biti najboljih 11 uz naravno dodatak Al -Gamdia kada bude spreman, ali znači imamo 10 od 11 igrača koje planiram koristiti kao najboljih 11. U Ligi prvaka također imam mogućnost staviti na klupu 10 igrača, tako da to neće biti pretjerani problem se odlučiti koji će to deset, koji će to igrača biti. uglavnom svi oni koji nešto ovaj, imaju za ponuditi. San Bin sigurno ide i sad hoće li biti Hyun Yu ili Choi Chul Su. Neka bude ovo krilo. Iako Hyun može pokriti više pozicija, ali imam ja rješenja za sve pozicije. Tako da Choi Chul Su će biti na klupi jer ga asistenti predlaže kao, kao startno lijevo krilo. Ja ipak ostajem pri Asanu kao u svom prvom izboru i to će biti tih prvih 11 za ovu utakmicu. Prvu utakmicu igramo kod kuće a onda uzvrat je u Japanu. A ovdje je u šestoj minuti naša prva prilika jer to paik će vjerojatno izvesti slobodan udarac. Tako je Paik Seung Ho pa da vidimo Pajik Seung Ho i naravno pogađa Paik Seung Ho. E, ako niste vidjeli e, shorts koji sam uploadao prije nekoliko dana sa dva pogodka Pajk Seung Hoa sa malo dalje udalje, udaljenosti od ove. Odličan izvođač slobodnih udaraca. Kad vidim da Pajk Seung Ho izvodi slobodan udarac blizu gola, to je već kao penal da ga izvodi e, neko drugi od prilike jer Pajk Seung Ho odličan je izvođač slobodnih udaraca. Ovdje Al Asvad uzima loptu i vuče po desnoj strani, al Asvad ubacit će neprecizno i Kawasaki će doći do posjeda, barem na kratko jer smo uzeli loptu i vratili je u naš posjed. Silva, Kyuhyun, Hyun, pa Seung Ho, al Asvad opet loše dodavanje, pokušava Kawasaki sa dugom loptom naprijed nisu prošli, A A Sano na čogu sunga, nema offside činilo mi se da možda Asano prije, prije nego Cho, da je možda Asano bio u offside -u, no nije bio i to će biti pogodak za 2 u 13. minuti. Vidimo to sada ponovo, zapravo sad iz ove ponovljene situacije vidim da Asano nikako nije, bio, nikako nije mogao biti u offside -u. I mi smo iz dva udarca u okvir gola zabili dva pogotka. Žuninjo puca, žuninjo puca pored gola, to je naš ukupno peti udarac. Dva ostaju, iako ovo se piše kao udarac u okvir gola, mislim da nije to bio. Možda ova čak statistika malo kasni i ne ažurira se pravovremeno nakon svakog udarca, jer nekad čudne podatke znam vidjeti ovaj na toj statistici, ali mi nastavljamo sa dominacijom. Čo, čo, i ovdje je probušio golmana na kamorije na golu, ali mislim da je ova lopta pogodila golmana i od njega se odbila u gol, vidjet ćemo to sada ponovo, ali mislim da je promijenila lopta pravac. Čo puca, da, Nakamori je ovdje jako loše, e, Hayami Nakamori je jako loše reagirao. 3-0 u 22. minuti i mi nakon 22 minute već možemo reći da smo pa prošli u četvrt finala Lige Prvaka. Jer teško da će Kawasaki ovo moći preokrenuti. Ono što trebam napomenuti je da je meni uprava za zadatak dala da dođem do četvrtfinala finala Lige prvaka. To je minimalni cilj za ovu sezonu i izgleda da smo blizu tome da to ostvarimo. Ali ono što moram reći je da jednostavno nakon svega toši i Sida i šida kako god vraća na 3-1, možda to i nije toliko sigurno kao što sam ja mislio da će biti sigurno, ali dobro, neće nas jedan gol pokolevati. Ono što sam želio reći, iako uprava traži četvrć finale, nakon svega što smo vidjeli, nakon što smo bili da, pa sa ovakvim golmanom, ovo je otprilike ista stvar kao kada smo igrali sa obolom Bjelokosti i kad Kamerun zaputa prema našem golu, sa lošim golmanom jednostavno sve ulazi, pa čini mi se da baš ni golman Kawasakija nije puno bolji od Diakitea koji nama je branio za obalu bjelokosti, ali mene ovi golovi uvijek e, odvedu u krivom smjeru kada počnem govoriti o planovima i o zahtjevima uprave. htio sam reći, vidjeli smo protiv Yokohame da smo bili dosta dobri, e, protiv šangaja smo odigrali a zapravo ovu drugu utakmicu dosta dominantno prvi i smo izgubili, ali kad sve to vidimo plus dodamo našu dominaciju u Južnoj Koreji, e, možemo ciljati e, već sada final Lige Prvaka, e onda ne znam kako ćemo se ovaj e, kakvi su odnosi snaga u odnosu na taj zapadni dio, jer tamo ćemo igrati, mislim, hoćemo li igrati, vidjet ćemo, ali ako odemo, jedan predstavnik istoka, jedan zapada, mi ćemo vjerojatno biti predstavnik tog istoka ove ili sljedeće sezone, ali onda moramo vidjeti kako stojimo u odnosu snaga na zapad, jer kao što sam rekao što se istoka tiče, trebali bi biti jedan od najboljih klubova na istoku Azije, a ovdje, pa baš se niti naš golman nije proslavio. Kawasaki ima dva udarca u okvir gola i dva pogotka, a Ishida, strelac prvog gola, će izletiti van. Bio je ovo pogibeljan start na našeg igrača koji se doduše nije ozlijedio ali i Šida je dobio crveni karton i sada će to valjda biti malo lakše u ostatku utakmice. Mijao probija desnu stranu, Mijao, to je ona igrač, dobro je, već sam vidio loptu u golu, mislim da to je ona igrač za sa kojeg sam govorio da je dosta dobar, da je možda najbolji igrač i da je mlad igrač dosta, taj Mijao, da je najbolji igrač kawasaki -a. E, ovdje ćemo valjda zapravo bit će polu vrijeme htio sam reći valjda ćemo ovaj, e, otkloniti opasnost no sudac nas je ovaj, preduhitrio što se toga tiče te je svirao polu vrijeme a mi krećemo u napad u drugom dijelu e, Jung Hwan desni naš bek Cho Jung Hwan ubacuje bilo je to izblokirano no Cho Gue Sung je došao do udarca na kraju Jel to je to bila vratnica ili nešto jer nema kornera, a činilo mi se da je golman obranio, možda je bila vratnica a ne obrana. Već je 62. minuta, idemo u novi napad preko Žuninja, Žuninjo do Al asfada Al Asvad, Al Asvad će biti otjeran i 16 terca. E, ovo je bio pokušaj Asana, čini mi se, no to je otklonjeno kao opasnost. Da još uvijek stoji ta dva udarca Kawasaki u okvir našeg gola i dva pogotka mi imamo 10 udaraca u okvir Kawasaki-a 4 pogodka, ukupno imamo 22 udarca, da vidimo novu priliku, na drugu vratnicu nije prošlo, no odbila se lopta do Al asvada i rezultat je 5-2, um, Mahmud, Mohamed, uvijek zaboravim kako se zove, Mahmud se zove, Al Asfad koji nas dovodi u novu prednost, to jest podebljanje prednosti, Jung Hwan će izaći, ući će Moon Hwan, znam da je Hvan e, naš desni bek, umjesto žuninja će ući može ajde mvoue, iako on bi već na ljeto mogao otići jer nam više ne treba, obzirom da je došao e, Jung Jun Tae, i umjesto Dong Juna će ući Ji Sung, ovo je Liga prvaka, mislim da imamo pet izmjena, e, da vidimo ovdje, da, još su dvije ostale, tri sam napravio, a još su dvije izmjene ostale za napraviti. Pa eto, ući će umjesto Asana taj Choi Chu Su kojeg je asistent gurao da bude u prvih 11 i ući će Sang Bin umjesto Gue Sunga. Zabio je Cho Hetrik, sada može se odmoriti zadnjih nekoliko minuta. Ušli smo u sudačku nadoknadu, Kyu Hyun za Seung Hoa. Pa Al Asvad, Al -asvad, puca i Eom Ji Sung zapravo ovo nije bio šut Alasvada nego asistencija. Centar šut na Eom Sunga koji nas dovodi do 6-2, vidjet ćemo to sada ponovo, ovdje je Alasvad dobio loptu, centar šut na drugu vratnicu i EOMG Sung koji je ušao u onom prvom dijelu, to jest u prvom. paketu igrača koji su ušli, ajmo tako reći, ušao je Eom Sung na desno krilo i sada je zabio pogodak, i sa tih 6-2 možemo reći da smo već jednom nogom u četvrt finalu e, ove lige prvaka. E, Japanski izbornik je bio na toj utakmici, gledao je neke igrače, gledao je i Ishidu koji je zabio gol i dobio crveni karton. Niki Mijao, to je onaj igrač koji je tamo prošao po desnoj strani u jednoj smo ga prilice vidjeli odlični atributi barem ova tri tehnička atributa za jednog napadača nemam mjesta za njega u ekipi da imam možda bi ga čak i kupio e, i gledao je japanski izbornik i Asana kojeg sada ovako kada ja gledam pa i nije to ništa posebno što se tiče atributa bilo je kad je dolazio a ovako možda bi i on mogao uskoro biti zamijenjen ali prve dvije sezone je igrao odlično tako da zaslužuje i treću i evo nas, slijedi gostovanje kod kawasaki u Japanu. 6-2 imamo iz prve utakmice kao što smo vidjeli malo prije. Jedina promjena bi trebala biti na poziciji stopera gdje će umjesto Azara igrati Al Gamdi koji je inače član početnih najboljih 11 ali nije mogao igrati prvu utakmicu zbog ozljede. Sve ostalo ostaje isto što se klupe tiče to ćemo isto poredati onako kako ja mislim da bi se trebalo poredati, ali i to se neće puno razlikovati u odnosu na prošlu utakmicu. Chul i Sang Bin, znači Park Ji Min, Choi Jung Hwan, Muhamed ili kako se zove ovaj Mešal Mešal Al Gamdi, Silva, Park Yu Hyun, Juninho, Paik Seung Ho, Lee Dong Jun, Mahmuda Al Takuma i Cho Gue Sung je tih 11 za ovu utakmicu. Kao što sam rekao, samo jedna izmjena u odnosu na prošlu. Todoroki Athletic Stadium je stadion na kojem igramo ovu utakmicu. 25.000 ljudi stane na taj stadion. City je Kawasaki. Ok, nisam znao da je Kawasaki zapravo ime grada iz kojeg se iz kojeg naravno dolazi Kawasaki frontale, ali dobro, nisam znao da postoji grad Kawasaki u Japanu, Ok, mislio sam da je Kawasaki samo motor, ali očito nije. I da, to je to, ovaj, solidan stadion, ništa pretjerano, što se utakmice tiče, očekujemo samo potvrdu prolaska dalje, čak da izgubimo 4-0, mislim da je to, a neću reći nemoguće, ali to bi bilo ravno, ne znam čemu. To bi bilo veće iznenađenje od onoga kada je, je to bilo prošle sezone, kada je Real Madrid u Manchester City gdje je u polufinalu ili gdje je četvrti nemam pojma, jer i ovdje, nakon što je Cho Guesung zabio u 9. minuti za 1-0, samo smo korak, korak, već jesmo jedan, jednim korakom bili uh, ovaj, u četvrtfinalu, finalu, sada kao kažem da smo korak bliže, to bi značilo da je to i drugi korak, uh, nismo još službeno u četvrtfinalu, finalu, ali smo jako blizu četvrtfinala, finala, Žuninjo ovdje uzima loptu Alasvad i onda odmah lopta naprijed, no Čo nije došao do nje. E, ovdje će Kawasaki pokušati nešto napraviti e, sada. E, key highlights je da ovaj je namješteno. E, 15. minuta, Kawasaki pokušava, ali Kawasaki gubi loptu i Dong Jun opet lopta naprijed na no guje sunga. Drugo je drugi pogledak u ovoj utakmici pet ukupno. U prvoj je utakmici Cho zabio ovaj hat-trick, tako da druga utakmica za sada pet golova A tko zna do kraja utakmice što će biti, možda bude i više jer mi već samo nekoliko minuta kasnije imamo novi highlight pike na Asana. Asanu, lopta u prostor na Choa i sada Cho loše reagira ili zapravo bio izblokiran tako da će biti korner. Nije bila loša reakcija ovaj Choa nego je izblokiran. E, centar šut Pajka na prvu vratnicu odlazi lopta preko gola. Ostalo je tih 02. Polako vrijeme teče, nema highlighta nakon te prilike u 20. minuti i zapravo neće biti highlighta do kraja prvog poluvremena. tako da 20. minuta e, taj Korner je bio zadnji i došli smo do pauze. I ništa, idemo u drugi dio sa istom ekipom. Oba zadnja vezna imaju žute kartone, tako da bi to možda trebalo ovaj riješiti. Ali samo da ja prije toga vidim kako da ja sad izađem iz ovoga. Ići ću ovdje. Pa ću ići kod igrača. Tko sve ima žuti karton pred ovu utakmicu izgleda da nema nitko da ih moramo čuvati za četvrt finale. Tako da ću ja ovdje izvaditi ovu za sad trojicu koji imaju žute kartone. Mvoue i Sang Yun i također Moon Hwan će ući tri, ta tri igrača umjesto tri igrača koji imaju žute kartone. Da se ne bi dogodilo da dobiju još jedan žuti I da, i da zbog toga, zbog crvenog kartona moraju prepustiti prvu utakmicu četiri finala. 68. minuta Novi je bio slobodan udarac Al Asfad će ovdje doći Ipak na kraju do lopte Ubaciti I ovo će izgleda biti 11 terac Čo će ga izvesti Čo I na kamorije obranio nešto Na kamorije čak jedan 11 terac obranio Svaka čast um, Iako možda se ja ne bi trebao rugati njihovom golmanu Jer smo vidjeli da smo mi u prvoj utakmici primili dva pogotka iz dva udarca u gol, to jest u okvir gola. a trenutno ovi još nisu zapucali u okvir gola, tako da što će biti kad prvi put zapucaju, ako zapucaju, možda bi se nekom drugom golmanu na ovoj utakmici trebalo rugati. Moon Hwan je ubacio, al Asad je pucao i to je na Kamori fenomenalno obranio. Nije to bila laka lopta, ali na Kamori još jedna obrana, ali sada Uh, udarac Mešala, Al Gamdija ne može obraniti. Kyu iz uh, kornera na prvu vratnicu, a tamo je Mešal, Al Gamdi i Iranac u svom službenom debiju zabija svoj prvi pogodak za Džambuk. Dovodi nas u prednost od 3 a još dvije izmjene imamo umjesto Dong Juna, Jisung Sung i umjesto El asvada to jest Al Aswada, Dong Geong, to su... Uh, četvrta i peta izmjena možemo u taktiku, to jest na, na, taktiku za trošenje vremena i privesti ovu utakmicu kraju. Tako će i biti, prošle su dvije minute, možda malo i više od dvije minute, a naš golman je u tih zadnjih nekoliko minuta sudačke nadoknade nešto i obranio, nećete vjerovati. Ne znam zašto ima ocjenu 7-6, nije baš da je imao posla osim te jedne obrane. No eto, neka mu ta obrana i ta dobra ocjena budu poljstrih za kasnije dobre utakmice. Od iznenađenja, pa rekao bih da je Dejegu što je ispao od Patuma, da je to veliko iznenađenje. Ostalo, pa i ne baš, Suvon je dobio Šangaja. Suvon kojeg mi redovno tučemo ovaj u ligi, dobili su, dobili su Šangaja protiv, koji, protiv kojih jesmo izgubili jednu utakmicu, no dobro. Znači naši potencijalni protivnici su Šangaj, Patum i Suvon, ali Šangaj Port, ne Šangaj Šenua. E, e, to su tri potencijalna protivnika za utakmicu četvrt finala. A ždrijeb tog četvrt finala bi se trebao održati uskoro. Samo ja ne znam hoće li biti to standardan ždrijeb ili ćemo samo dobiti u inbox e, ime protivnika kojeg smo izvukli. Za sada još ništa. E, 19. piše da je ždrijeb polufinala, ali ne vidim nigdje gdje je ždrijeb četvrt finala. Trebalo bi biti isti dan, e, ali ajde da vidimo što će se dogoditi. I da, imat ćemo standardan ovaj, ovu proceduru ždrijeba pa da vidimo koga ćemo izvući. Ono što ja znam je da bi trebalo biti netko s istoka, znači rekao sam Patum, Šangaj ili Suvon. Suvon protiv Šangaja, dva kluba s istoka naravno. A onda ćemo mi igrati protiv Patuma e, iz Tajlanda, e, BG Patum United. Ja moram priznati da prvi put čujem za ovaj klub, to je ne prvi put, prvi put sam čuo kada smo gledali još drijeb grupa pa sam vidio taj klub, ali prije mi nije baš upadao u oči, pogotovo zato što imaju zanimljiv grb, tako što bi mi inače upalo u oči da sam to prije vidio, ali nije. A mislim da bi odmah trebali imati i ždrijeb polufinala, iako nije baš da se ima nešto za ždrijebati, samo tko će igrati kod kuće, a mi ćemo igrati ako prođemo dalje kod kuće prvu utakmicu eh, polufinala protiv Suvona ili protiv Šangaj Porta a ovdje smo dobili i obavijest da su neke utakmice pomaknute zb e, baš zbog tih utakmica e, četvrt finala Lige prvaka. E, imamo sada još jednu prijateljsku utakmicu protiv Anjanga, pa onda otvaranje prvenstva G e, Gwangju, e, početak trećeg mjeseca domaća utakmica protiv Patuma, pa između ovaj u tjednu Bušan i onda tjedan dana nakon prve utakmice imamo i uzvrat u Tajlandu ili na Tajlandu kako god. A zapravo to će već biti sljedeći video. Iako mislim da ću raditi samo jednu utakmicu možda, Bušan i Patum ili Patum i Suvon, da sad nemamo da imamo dvije utakmice za redom, a ne da ja moram snimiti prvu, pa onda rezati kasnije utakmicu između, da bi, snimao, da bi snimao drugu utakmicu, tako da će biti ta druga utakmica, sad hoće li biti Bušan ili Suvon sa njom, o tom potom, to ćemo tek vidjeti. Ali ono što sigurno znamo je da smo došli do kraja ovog videa, Dosta se odužilo snimanje tog videa tako da neću duljiti sa odjevom. Lajkajte video, komentirajte video, pretplatite se na kanal i uključite zvonce za obavijesti, ovaj A mi se ponovo vidimo u novom videu sa finalom Lige prvaka Azijske naravno. Do tada uživajte i lijep pozdrav!